pogledamo jedan kratki zadatak koji će nam poslužiti kao priprema za jedan ispitni zadatak, ovaj ovdje. Vidimo da se u tom ispitnom zadatku spominje određivanje projekcije nekog vektora na smjer nekog vektora. To ćemo vidjeti kasnije. Ajmo najprije vidjeti taj pripremni zadatak. To je zadatak iz skripte rješenih zadataka. Evo ga, 1.36. A odgovarajuću teoriju imate u skripti iz teorije. Evo ga, to je ovo podpoglavlje, ortogonalna projekcija vektora na smjer drugog vektora. I tu sad vidimo da imamo dva pojma, ortogonalna vektorska projekcija, to je neki vektor, i ortogonalna skalarna projekcija, to je neki broj. Ne mora biti nužno pozitivan, nego broj. Ok, ajmo vidjeti, evo ga, ovdje se u ovom zadatku traži da se odredi ortogonalna skalarna, dakle broj, i ortogonalna vektorska projekcija. Inače u zadacima, u ovom ovdje zadatku koji nam slijedi, bit će nam bitno izračunati ovu prvu, ortogonalnu skalarnu. Ovu ćemo samo onako usput spomenuti, čisto da se zna, radi opće kulture. Ok, ajmo pogledati odgovarajuću sliku. Evo ga. Znači, zadan je vektor B duljine 6 i vektor A, bilo koji, ali tako da je kut između B i A pi šestina u ovom zadatku koji rješavamo. Kako naći projekciju ovog vektora na smjer ovog vektora? Treba nam dakle najprije smjer ovog vektora A. Koji je to? Pa samo povučemo pravac kroz taj vektor. Evo ga, to je smjer vektora A. Sljedeće, povučemo okomicu iz krajnje točke vektora B na smjer vektora A. Evo ga, to je okomica. Dobili smo u presjeku ovu točku i sad samo spojimo ovu zajedničko hvatište ovih vektora sa tom točkom i dobit ćemo projekciju vektora B na smjer vektora A. To je ovaj plavi vektor. Kao što sam rekao, to je vektor. Dakle, kad ovo što smo napravili je vektorska projekcija vektora B na smjer vektora A. A mi ćemo sad željeti odrediti skalarnu projekciju. Ok, ajmo pogledati. Imamo ovdje u rješenim zadacima, imamo kako je određena skalarna projekcija. Ovdje je određena pomoću jedne lakše formule, ali u teoriji imate jednu obuhvatniju formulu. Evo ovdje kaže, možemo je na nekoliko načina izračunati. Ova ovdje je najobuhvatnija. Dakle, ta skalarna projekcija, što je ona zapravo? Nije to zapravo iznos ovog vektora, vidjet ćemo kasnije, jer skalarna projekcija može biti negativan broj. Ali ima veze sa iznosom ovog vektora. Ajmo je najprije izračunati po ovoj formuli koja je tamo pisala. Znači, tražimo skalarnu projekciju vektora B na smjer vektora A. Evo ga, to je pod 1. Znači, B na smjer vektora A. Rekli smo, nije to iznos tog vektora, jer to bi onda uvijek morali dobiti pozitivan broj. Vidjet ćemo da ne mora biti uvijek pozitivan broj. Je jednako, razlomačka crta, skalarni umnožak tih vektora A i B kroz iznos vektora A. Evo ga, to je formula. Tu formulu imate u službenim formulama za ispit, službene formule. Evo ga, vektori. Evo je, ta formula je ovdje. Kopirajmo je, da se malo familiariziramo s njom. Evo ga. Znači, ovo što sam ovdje označio ovako, može se označiti i ovako. I to je broj. Ne nužno pozitivan. Kako znam da je to broj? Pa vidim da je ovdje skalarni produkt, to je broj, koji može biti pozitivan i negativan. A ovdje je iznos vektora A koji je uvijek pozitivan, prema tome to je količnik dvaju brojeva, jednog pozitivnog ili negativnog, jednog pozitivnog, dakle može biti pozitivan ili negativan.
Ok, ajmo to izračunati sad u ovom našem slučaju. Što je b skalarno sa a? To je iznos od b puta iznos od a puta kosinus kuta između njih. A to je zadano, piše Stina. Kroz iznos od a, kojeg ne znamo, nije nam zadan. A sad vidimo i zašto nije. Zato što je ovdje množenje i jednostavno ovo skratimo. Ostane nam iznos od b je 6 puta kosinus od pi šestina. A to je 6 puta kosinus od 30 stupnjeva je korijen iz 3 kroz 2 i to je 3 korijena iz 3. Imate to riješeno i ovdje u zbirci riješenih zadataka. Evo ga, sve isto. Samo korištena ova kraća formula. 3 korijena iz 3, to je približno 5,2. Znači neki pozitivan broj. 5,2. Što nam taj broj pokazuje? Ajmo pogledati ovdje. Pošto je on pozitivan, on nam kaže da će tada ovaj vektor imati istu orijentaciju kao i vektor A. I da će on, što znači ovo 5,2? To ajmo izračunati, ajmo odrediti jedinični vektor vektora A. Evo ga ovdje. Jedinični vektor vektora A je vektor koji ima isti smjer, istu orijentaciju kao vektor A, samo je on iznosa 1. I pogledajte sad zašto je ovaj ovdje vektor, zašto smo povezali s ovim vektorom broj 5,2. Vidite, ako je ovo dugačko 1, onda ovdje dodamo još 1, to je 2, 3, 4, 5,2. Znači, ovaj ovdje vektor, ajmo to uslikati pa ćemo zapisati, taj vektor ćemo moći zapisati na sljedeći način. Evo ga. Znači, ovaj plavi vektor, to je B, A. To je vektorska projekcija vektora B na smjer vektora A. Se može zapisati kako? Pa vidimo da je to vektor koji je 5,2 puta veći od vektora A0. Znači 5,2 puta vektor A0. A što je bilo ovo 5,2? To je bila ova gore skalarna projekcija. Prema tome, svaka ova vektorska projekcija se može zapisati kao skalarna projekcija, znači B na smjer vektora A, to je broj, puta jedinični vektor od tog smjera na koji projiciramo. Evo ga. To možete shvatiti kao gotovu formulu, ali kažem, to vam neće toliko trebati. Bitno je da znate izračunati ovu skalarnu projekciju. Primijetimo da smo sad dobili pozitivan broj. U kojem slučaju ćemo dobiti negativan broj? Pogledajmo. Što bi bilo da ovaj B nije ovakav? Evo, ja ću sad malo pomicati vektor B. Što se događa sa njegovom skalarnom projekcijom? Ona se smanjuje. Evo, možemo vidjeti različite situacije. Stalno, za sve ove situacije, dobili bi da je skalarna projekcija pozitivna. Zašto? Jer je jednostavno ovaj plavi vektor neki pozitivni broj puta ovaj jedinični vektor. Kad ćemo biti negativan? Pa bit će negativan. Vidimo da se smanjuje. Hop, evo ga. Biće negativan u recimo nekom od ovih slučajeva. Znači, ako je ovo vektor B, ovaj ovdje vektor ćemo moći prikazati, evo recimo, kako bismo sad prikazali ovaj ovdje vektor. Iznos vektora A0 je 1, pa da vidimo koliko tih jedinica ovdje ima. Evo ga, ovdje je 1, 2, 3, 4, pa evo oko 5. Evo, možda 5,2, nebitno. Znači, ova ovdje sad projekcija, to jest ta vektorska projekcija, bi u ovom slučaju bila minus 5,2 puta jedinični vektor A0. Sjećamo se, kad god imamo vektor koji je suprotan
od nekog jediničnog vektora, onda ga izražavamo kao minus neki broj puta taj a nula. Nama nije to bilo zadano, bilo je zadano nešto drugo, ali čisto da znamo, ukoliko nam se dogodi da pri računanju ove skalarne projekcije dobijemo negativan broj, to samo znači da ovaj b, da ova vektorska projekcija nije u iste orijentacije kao i vektor a, nego suprotne orijentacije, kao što je to slučaj ovdje. Opet kažem, ne treba se s tim zamarati previše, dovoljno je da znamo iskoristiti ovu ovdje formulu i da znamo što znači ovaj ovdje broj. Ukoliko je on pozitivan, onda će ova projekcija biti u iste orijentacije kao vektora, a ukoliko dobijemo ovaj negativan, onda će biti suprotne orijentacije od vektora a. Ok, ajmo ovdje još uraditi ovaj pod 2, čisto da dovršimo zadatak, iako, kažem, nije to sad pretjerano važno. Znači, ovaj vektor b, vektorska projekcija, je, što smo dobili, znači to je ovaj ovdje vektor, je 5,2 puta veći od a nula. Znači 5,2 puta a nula. To smo zapravo malo prije odredili dok smo to objašnjavali. I to je to, ne treba ništa posebno. Toliko o ortogonalnim projekcijama. Znači, ova ovdje formula nam služi za određivanje skalarnih ortogonalnih projekcija vektora na smjer drugog vektora. A to ćemo vidjeti da nam treba baš u ovom ovdje zadatku. Izračunajte ortogonalnu projekciju nekog vektora na smjer drugog vektora. Pogledajmo samo još nešto. Ovdje smo govorili o projekciji vektora b na smjer vektora a. Ali moglo se isto tako tražiti projekcija vektora a na smjer vektora b. Ista je stvar, ali eto, jednom da to napravimo. Kako se traži projekcija vektora b na smjer vektora a? Odredimo najprije smjer vektora b. Evo ga. Pravac na kojem leži vektor b. Drugi korak je spustimo okomicu sa vrha vektora a. Okomito na vektor b. To će ovako nekako biti. Evo je. Dobili smo točku ovdje u presjeku i samo spojimo hvatište ovih vektora sa tom točkom. Evo ga. I to je vektorska projekcija vektora a na smjer vektora b. Što bismo ovdje dobili da smo računali skalarnu projekciju? Da li bismo dobili pozitivan ili negativan broj? Pogledajmo jedinični vektor vektora b, b0, evo ga. To je ovaj. I vidimo da je ovaj naš projicirani vektor, da je iste orijentacije kao i taj jedinični vektor. U ovom slučaju čini se kao nešto 2, nešto puta veći od njega. Prema tome, ovaj crveni vektor projekcije bi se mogao izraziti kao otprilike 2, nešto puta ovaj b0. A skalarna projekcija bi onda dakle bila pozitivan broj. Kad bismo imali da je to negativan broj, pa evo, kad bismo imali ovakvu situaciju. Znači, kad bi kut između vektora a i b bio ovakav i kad bi oni bili u ovakvom međusobnom odnosu i projekcija bi onda, vektorska projekcija bi onda bila, imala suprotnu orijentaciju od vektora b i od vektora b0. I evo, u ovom slučaju bi recimo bio duplo veći, ali u suprotnom smjeru. Znači, taj vektor bismo zapisali kao minus 2 puta b0, a to znači da je iznos skalarne projekcije minus 2.